bake. Baš je lijepo imati djeda i baku. Hashtag if you know what I mean. Za danas sam odabrao ovaj citat. Čini svako dobro koje ti je u moći, služeći se svim mogućim sredstvima, na sve moguće načine, gdje god to možeš, svima onima kojima možeš činiti dobro. Koliko god to dugo možeš. Rekao je to John Wesley. I ovo je još jedan savjet koji valja slušati. Što vi mislite? Recite mi u komentarima i vidimo se sutra. Bok!